Dragi gledatelji, draga braćo i sestre, dragi prijatelji, danas ćemo govoriti o radosti u kršćanskom životu. Radost je temeljni element kršćanskog života, duboko ukorijenjena u odnosu s Bogom. U Bibliji radost nije površna ili prolazna emocija, već stanje srca koje proizlazi iz spoznaje Božje ljubavi, milosti i prisutnosti u našim životima. Kršćani su pozvani živjeti u radosti bez obzira na okolnosti, jer njihova radost nije uvjetovana svjetovnim stvarima, već je ukorijenjena u Isusu Kristu. Zašto bi kršćanin trebao biti radostan? Kršćanin ima mnoge razloge za radost. Prije svega, radost dolazi iz svijesti o spasenju koje nam je darovao kroz Isusa Krista. Isus je rekao svojim učenicima: "Ovo vam rekoh da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna." To čitamo u Ivanu 15.11. Radost je stoga rezultat Isusove prisutnosti u životima vjernika. Idemo malo natrag. O čemu je to Isus govorio? Zašto možemo biti posebno radosni? U Ivanu 15.9-10 čitamo: "Kao što je Otac volio mene, i ja sam volio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Ako budete izvršavali moje zapovjedi, ostat ćete u mojoj ljubavi, kao što sam i ja izvršio zapovjedi svoga Oca i ostajem u njegovoj ljubavi." Zar to nije veliki razlog da budemo radosni, da nas Isus voli? Istu misao nalazimo u 1. Ivanovoj 1.4. "I ovo mi vama pišemo, da se radujete i radost naša bude potpuna." Imamo jedan primjer kralja Davida. Kralj David bio je osoba koja je često izražavala radost pred Bogom. I to ne samo riječima, nego i svojim postupcima. Jedan od najsnažnijih primjera Davidove radosti zabilježen je u 2. Samuelovoj 6.14 do 15. Tamo nalazimo da on pleše pred Gospodinom dok se kovčeg saveza unosi u Jeruzalem. U 15. retku kaže: "David i svi Izraelici bili su uzbuđeni, nosili su Božji kovčeg, radosno klicali i trubili u rogove." Davidova radost dolazila je iz dubokog poštovanja i ljubavi prema Bogu, te iz svijesti o Božjoj prisutnosti među svojim narodom. Njegova radost nije bila sramotna ili suzdržana, već otvorena i izražajna. Kovčeg saveza simbolizirao je Božju prisutnost i blagoslov, što je bio izvor velike radosti za Davida. Molitva nas isto tako ispunjava i čini radosnima. U Ivanu 16.24 čitamo: "Do sada ne moliste ništa u ime moje. Molite i primit ćete, da radost vaša bude potpuna." Apostol Pavao potiče kršćane da se uvijek raduju. U Filipljanima 4.4 čitamo isto, taj isti kontekst: "Radujte se u Gospodinu uvijek, ponavljam, radujte se." Pavao je ovu zapovijed dao dok je bio u zatvoru, pokazujući da je prava radost neovisna o vanjskim okolnostima. To znači da kršćanin može biti radostan čak i u teškim vremenima, jer njegova radost dolazi od unutarnjeg mira i sigurnosti koju daje Bog. Obratimo pažnju što piše apostol Pavao obraćajući se vjernicima. U Filipljanima piše nam i spominje Evodiju i Sintihu da budu složni u Gospodinu i još neke suradnike u širenju radosne vijesti, a u Filipljanima, znači 4 i 10 u 10. retku, kaže: "Njihova su imena upisana u knjigu života." On je hrabri i spominje u tom kontekstu i kaže da su njihova imena upisana u knjigu života. Dakle, čemu se radovati? Kršćani se raduju spasenju i obećanju vječnog života. Radujte se dakle što su vaša imena zapisana na nebesima. To čitamo ponovno u Lukinom evanđelju 10.20. Ova radost proizlazi iz spoznaje da Bog vlada nad svim i da ništa ne može odvojiti vjernike od njegove ljubavi. Najsnažnije stihove nalazimo u Rimljanima 8.38-39. "Uvjeren sam da ništa, ni smrt,
ni život, ni anđeli, ni vladajući duhovi, niti išta u sadašnjosti ili budućnosti, niti sile iznad nas ili ispod nas, niti išta što je stvoreno ne može odvojiti od Božje ljubavi koja je u Isusu Kristu, našem gospodinu. Također, radost proizlazi iz zajedništva sa drugim vjernicima i iz služenja Bogu. Apostol Pavao u 1. Solunjanima 2.19-20 izražava radost zbog vjernika kojima je služio. Tko je naime naša nada, radost i vjenac hvale pred gospodinom našim Isusom o njegovu dolasku? Zar ne upravo vi? Da, vi ste naša slava i radost. Vidimo da apostol Pavo se radovao što ima vjernike posvuda kojima može pisati i koji su u zajedništvu i koji mogu se radovati isto tako Isusu Kristu. Kršćani se također raduju Božoj prisutnosti i njegovom djelovanju u njihovim životima. U psalmu 16.11 kaže: pokazat ćeš mi put u život, u tvojoj blizini radosti potpuna, uz tebe slavlje nikada ne prestaje. Božja prisutnost donosi radost koja nadilazi ljudsko razumijevanje i koja je trajna. Kako predstaviti drugima tu radost? Kršćani su pozvani širiti radost koju imaju u Kristu kroz svoje riječi i djela. Isus je rekao svojim učenicima: vi ste svjetlo svijeta, ne može se sakriti grad koji leži na gori. Matej 5.14. Radost koju kršćani žive trebalo bi biti očita i privlačna drugima, poput svjetla koje osvjetljava tamo. Širenje radosti također dolazi kroz služenje i ljubav prema drugima. U Rimljanima 12.15 Pavo nas potiče: radujte se s radosnima. U nekim prijevodima kaže: zaplačite, tugujte sa onima koji su tužni. Da, ovo je upravo tako. Radosni smo kad možemo podijeliti tugu sa drugima, kad ohrabrimo i utješimo druge. To znači da dijelimo radost i tugu s drugima, stvarajući zajedništvo i pokazujući Kristovu ljubav. Na taj način radost postaje svjedočanstvo Božje dobrote i ljubavi. Imamo primjer Marije, Isusove majke. Osoba koja je bila važna u životu Isusa, nakon što je anđeo Gabriel najavio da će začeti i roditi Mesiju, Marija je izrazila svoju radost u molitvi koju nalazimo u Lukinom evanđelju, prvo poglavlje 46-55. I u toj molitvi Marija izjavljuje: moja duša slavi gospodina, 47. redak, kaže, i moj duh se raduje u Bogu, mome spasitelju. Marijina radost proizlazi iz spoznaje da je Bog izabrao nju, poreznu službenicu, da bude majka spasitelja. Sjetio se kako sam bio radostan kad mi se rodilo prvo dijete. To je bila neopisiva radost. Toliko sam se osjećao ispunjeno i radosno da sam poželio da cijeli svijet zna: rodilo mi se prvo dijete, imam sina. Osjećao sam se zaista potpuno. Mogu zamisliti ovu radost majke Marije koja je bila radosna kad joj se rodio sin. No ona je bila radosna i zbog nečeg drugog. Ona je ispunjena radošću zbog Božjeg djelovanja u njenom životu i u životima njenog naroda. Jer je prepoznala da će preko nje Bog ispuniti svoje obećanja o spasitelju. Da li mi prepoznajemo ispunjenje Isusove svrhe za sve ljude? Konačno, radost koju kršćani žive i dijele s drugima postaje svjedočanstvo Božje transformirajuće moći. Kada ljudi vide neuništivu radost u životima kršćana, čak i u teškim vremenima, oni bivaju privučeni izvoru te radosti Isusu Kristu. Uvijek budite spremni na odgovor svakomu koji od vas zatraži obrazloženje nade koje je u vama, ali blago i sa poštovanjem dobre savjesti. U 1. Petrovoj 3.15-16. Radost je neizostavan dio kršćanskog života i ona proizlazi iz dubokog odnosa s Bogom. Kršćani su pozvani živjeti u radosti bez obzira na životne okolnosti i tu radost dijeliti s drugima. Ova radost nije prolazna, već je ukorijenjena u vječnoj Božoj ljubavi i obećanjima. Širenjem te radosti kroz ljubav i služanje, kršćani postaju svjetlo svijeta.
svjedočeći Božju dobrotu i milost. Vjerujem da i vi imate razloge za radost. Svakoga dana možemo naći jedan razlog za radost. Možemo gledati oko sebe, moramo se koncentrirati na ono što nas okružuje. Možemo vidjeti nekog starca koji još uvijek hoda, možemo vidjeti mlade koji se vole, možemo vidjeti prekrasne obitelji koji vode svoju djecu. Možemo vidjeti u tramvaju kako netko pristupi mjesto nekome koji ne može stajati. Mi možemo biti radosni zbog svakog dana, evo i u svakom danu. Možemo biti radosni što imamo zdravlje. Možemo biti radosni što možemo, evo, sresti jednog dobrog prijatelja u tijeku dana. Razloga ima mnogo. A najveći razlog je podijeliti ovu radosnu vijest sa drugima. Podijeliti ovu radosnu vijest, a to je da nas Isus zaista voli, i prenijeti tu informaciju drugima. Ne zaboravi da radost nije samo osjećaj koji dolazi i odlazi, već odluka koju donosimo svaki dan. Kad život donese izazove, sjeti se da radost nije uvjetovana savršenim okolnostima, već našom sposobnošću da prepoznamo ljepotu u malim stvarima, da cijenimo ljubav koja nas okružuje i da vjerujemo da Bog drži sve u svojim rukama. Raduj se danas, jer u svakoj situaciji postoji i za svaku situaciju postoji razlog za zahvalnost. A radost u tvom srcu može biti svjetlo koje će obasjati put i tebi i drugima. Želim da u tvom životu imaš više radosti i da se raduješ malim stvarima koje ti Isus pruža. Amen.